Glumica koja je obilježila pozorišnu, filmsku i televizijsku scenu još od perioda Jugoslavije pa sve do danas, i dalje se može pohvaliti poslovnim ponudama, kako u televizijskim serijama, tako i u filmovima. Posljednji angažman ostvarila je u predstavi Otkrivanje žene u režiji Harisa Pašovića, koja govori o nezahvalnom položaju žene na Balkanu, a Jasna Ornella Beri otkrila nam je da je ravnopravnost polova nažalost samo prividna, kako u svakodnevnom životu, tako i u profesiji kojom se bavi. Kao i u svakoj drugoj profesiji i u mojoj također, smo nekako manje vrednovani. Ja kad razgovaram sa nekim kolegama, ne kažem svi, ali nekako imaju odnos kao da smo mi nekako, neću da kažem pregruba je riječ, niža rasa, ali jako, jako će biti potrebno vremena da se mi, to je samo privid, mislim, i u svijetu, ne samo kod nas, u svijetu negdje još i gore, da mi budemo izjednačeni. Zapravo smo mi dobile samo našom ravnopravnošću, dobili smo na svoja pleća više obaveza, jer prije majke su odgajale djecu kući, nisu radile. Danas majke i odgajaju djecu, i rade na poslu, i opslužuju svoju porodicu, muževe i tako dalje. Tako da zapravo tom ravnopravnošću jeste dobila priliku žena da se realizira i poslovno i tako dalje, ali samo smo dobili veći teret. Ravnopravno je Jasna stala u sve kolege i majstralno odigrala uloge koje su joj povjerene, jer kako ona kaže, nema velikih i malih uloga, postoje samo veliki i mali glumci, ali priznaće nam i to da nije uvijek bilo lako. Ja sam znala da radim po 48 sati. Noćno snimanje, put za Zagreb, tamo čitav dan snimat, nazad opet noćno. Ja sam, da su me pitali ljudi na čemu si ti to? Ni na čemu. Ja ne, nikakvu vrstu stimulansa, ni alkohola, ni kafe, ni ništa ne koristim. Tako da je to bilo i dva puta sam po 17 sati radila. Do te mjere je bilo da sam, recimo, radila sam sa ovim Nanikom Kablom film o Srebrenici, gdje igram 6 glavnih uloga. I radila sam ovu seriju Glas mi svijeta različita, svaki dan snimala i s njim. Tako da noću sam učila tekst, spavala sam 3-4 sata, učila sam tekst opet na snimanje. Tako da dok sam učila noću tekst, onda sam počela da govorim s petljom mi se jezik. Strast prema glumi koju je osjećala na samom početku karijere u istoj mjeri osjeća i danas. Ja sam posvećena, čitao i kad sam bila mlađa i u ovim godinama i svo vrijeme ja sam veoma posvećena svom poslu. Smatram da još imam toliko mnogo pružiti u glumi. Ja sam po vokaciji glumica i ja se još osjećam. Izuzetno sam spretan producent. Izuzetno. Jer sam dokazala to kroz produciranje tih predstava. Međutim, ja jednostavno sebe predajem u potpunosti do kraja, u bilo kojoj vrsti posla koju prihvatim. Pjevačice mladiću, tačno se znalo koja se muzika sluša, jedna jedina. A šta ste vi pevali turbo folk? Kanconu. Svojevremeno sam pjevala pred Josipom Brozom. Zadivljujuća je njena sposobnost transformacije u različite likove i karaktere. Ja sebe nazivam instinktivnom i intuitivnom glumicom. Moj prvi impuls dok pročitam, kad čitam tekst, je najtačniji. Ako ja smatram da je to dobro, da je to dobar tekst, da je to u tom momentu što osjetim, to 100% nema da nije tako. Ja za svoj poziv kažem i šta je gluma. Mnogi glumci mistificiraju. Žele da pokažu kako su oni pametni, pa ulaze u neke dublje analize. Mislim, naravno, treba sve to na početku, ali poslije kad to usvojiš, onda nema više mistificiranja. Znate kako ja radim? Ja se dovedem u to stanje, u taj lik i samo se prepustim. Pamtimo je po brojnim ulogama na pozorišnim scenama i filmskim platnima i serijama, ali Jasna Ornella Beri još uvijek traga za ulogom koja će obilježiti njen život. Ja mislim da još nisam dobila ulogu svog života.
nadam se da ću je dobiti. Ako me pitate koja je to, ne znam koja je to. Samo mogu reći da je to ona uloga gdje mogu da pokažem sav svoj talenat, svo svoje umijeće, iskustvo i samo da mi se da prostora. Iako iza Jasne više od 30 godina bogate glumačke karijere i njena pozitivna energija i ljepota zrače pri svakom susretu. Stoga ne sumnjamo da najsjajniji dani za femme fatale jugoslavenskog glumišta tek slijede. Prestane ova buka. Ja se potpuno slažem. Svi zvukovi nama smetaju. Vama? Čekajte, neko vam je došao. Da, moj veliki prijatelj. Aha. Šansonjer i kanconjer. Romano Taliano Gepetti.